još jednom. Hvala lijepa, ako je kolegama sve u redu možemo. Hvala lijepa Sunčana. Drage prijateljice i prijatelji, predstavnici medija, svih vas lijepo pozdravljam. I zadovoljstvo mi je da je danas Vlada Republike Hrvatske usvojila prijedlog izmjena i dopune Zakona o lokalnoj, područnoj i regionalnoj samoupravi i da ga upućujemo u Hrvatski sabor. Naime, sa ovim izmjenama zakona mi ćemo postići još bolju kohabitaciju između predstavničkih i izvršnih tijela u jedinicama lokalne i regionalne samouprave, postići ćemo bolju suradnju, stvorit ćemo preduvjete da jedinice lokalne i regionalne samouprave još bolje i kvalitetnije obavljaju svoje zadaće, a na dobrobit svih stanovnika koji žive na području Republike Hrvatske, odnosno konkretno u tim jedinicama lokalne i regionalne samouprave. Evo, mi smo vidjeli da postoji niz zahvata, niz izmjena koje moramo napraviti u postojećem zakonu kako bi on bio još kvalitetniji i funkcionalniji. Ja bih istaknuo možda najvažnije stvari, a to su drukčiji omjer snaga, odnosno ovlasti predstavničkog tijela i izvršnog tijela u postupku donošenja proračuna i drukčije postupanje Vlade, odnosno raspuštanje predstavničkog tijela ili izvršnog tijela u slučaju nedonošenja proračuna. Zatim, ojačali smo, ja bih rekao, i neposrednu demokraciju, odnosno neposredno odlučivanje građana u postupku referenduma za smjenu čelnika tijela, dakle načelnika, gradonačelnika i župana, na način da smo po važećem zakonu godinu dana nakon izbora se ne smije raspisati referendum za opoziv. Sad smo tih godinu dana smanjili na 6 mjeseci, a ostavili smo dakle i dalje da se u izbornoj godini ne može raspisati referendum, jer to je tih 5 mjeseci, redovni izbori su uvijek u svibnju, a nema zaista smisla od tih 5 mjeseci raspisivati referendum jer se ne mogu provesti izvanredni izbori. Zatim, uredili smo pitanje vijećničkih naknada, gdje smo stavili obvezu da se vijećnička naknada isplaćuje isključivo po nazočnosti vijećnika na sjednici. Također smo stavili obvezu poslodavca gdje vijećnik radi, da ga je dužan taj dan kad se održava sjednica pustiti na neplaćeni dopust. Tu smo smanjili određene ovlasti čelnika kod raspuštanja mjesnih odbora. Po novom prijedlogu zakona to će moći jedino predstavničko tijelo raspustiti mjesni odbor, a isto tako po novom zakonu omogućavamo predstavničkom tijelu da može dati inicijativu za osnivanje mjesnog odbora. Limitirali smo da izvršno tijelo, dakle načelnik, gradonačelnik, župan koji obnaša dužnost volonterski ne može u izbornoj godini promijeniti svoju odluku i postati profesionalac, a sve kako bismo spriječili da imamo nakon prestanka mandata velik broj dužnosnika koji primaju naknadu 6 mjeseci, a naravno to znači velike uštede za lokalne i regionalne proračune. Regulirali smo niz tehničkih stvari. Trajanje mandata, u zakonu je pisano primjerice 4 godine, a to nije uvijek 4 godine, nego je do raspisivanja idućih izbora, je tako? Neka su izvanredni izbori, onda to traje godinu, dvije, ili nešto više, ili nešto manje. Evo, ja mislim da sam vas ukratko upoznao sa najvažnijim izmjenama i dopunama koje se ovim zakonom predviđaju, a naravno, vrlo rado sam otvoren za sva pitanja, za sva pojašnjenja, ukoliko postoji naravno interes za istim. Hvala vam lijepo. Hvala lijepo, ministre. Sada kolega Penić, mislim da dižemo. Kolega Penić, možete vam to približiti? Možemo. Evo, moram Penić jutarnji. Jedno pitanje, hoće li zakon ići u 2 čitanja? I drugo pitanje, bilo je i u javnoj raspravi nekih primjedbi, odnosno prijedloga, da bi se ograničio mandat lokalnim čelnicima. Zašto to, recimo, niste uvažili? Hvala. Da, zakon će ići u redovnu saborsku proceduru, dakle u 2 čitanja. Što se tiče ograničenja mandata, nismo dakle, s ovim prijedlogom zakona išli na ograničenje mandata gradonačelnika, načelnika i župana. Zašto? Pa jednostavno, evo, stav je u prvom redu povjerenstva, dakle, koje je radilo izmjene i dopune zakona, a i Vlade Republike Hrvatske, da ograničavanje broja mandata bi ipak na neki način bi ograničili volju birača. A i drugo, postoje u manjim sredinama, ja bih rekao, manjak kapaciteta, manjak ljudi koji su u stanju se kandidirati i voditi dobro svoje jedinice lokalne i regionalne samouprave. Pa i treća stvar, da budemo iskreni, kakav bi motiv
tom čelniku, dakle načelniku, gradonačelniku i županu za neki kvalitetan rad bio u zadnjem mandatu kako zna da se ne može kandidirati još jedan put. Prema tome mislimo da je ovo sasvim dobar sustav i zadržat ćemo takav sustav. Hvala. Šanović, N1 televizija. Može samo komentar na oporbu koja kaže da ovim zakonom praktički gradonačelnici postaju nesmjenjivi i da su stvari lokalni šerifi. Da. Pa ja bih zaista volio kad bi neko od vas, cijenjenih medija, uspio prenijeti stvarnu sliku. Zaista nekad imam osjećaj da zakon koji je danas Vlada Republike Hrvatske usvojila je jedan, a ti koji komentiraju da čelnici postaju lokalni šerifi čitaju neku sasvim drugu verziju zakona. Ja ću vam pokušati, evo ukratko, znam da je to premalo vremena i da vi ne možete sve što ja sad kažem napisati, ali molimo vas upravo ne radi zaštite Vlade, radi zaštite mene kao predlagatelja ovog zakona, nego radi pravovaljanog, istinitog informiranja naše javnosti. Mi smo sa ovim zakonom oduzeli mogućnost čelniku tijela, dakle načelniku, gradonačelniku, županu, da može raspustiti predstavničko tijelo. On je to po starom zakonu, još uvijek važećem, može napraviti. Jednostavno ne preda prijedlog proračuna, Vlada raspušta predstavničko tijelo i raspušta i čelnika. Jel' tako? Dakle, a sada, ukoliko čelnik ne preda proračun, Vlada raspušta samo njega. Dakle, izbjegli smo mogućnost da on nepredavanje proračuna inicira raspuštanje predstavničkog tijela. To je jedna stvar gdje smo mu oduzeli ovlast. Druga stvar, ukoliko predstavničko tijelo ne prihvati proračun bez ikakvog obrazloženja, onda naravno da moramo raspustiti to predstavničko tijelo, jer se radi o čisto političkim razlozima. Institut proračuna je, dakle, proračun je glavni, temeljni financijski akt jedinice lokalne i regionalne samouprave. On se pretvori u akt za rušenje gradonačelnika, načelnika i župana. To nije njegova bit, njegova esencija. Dakle, drugi su elementi na kojima se može rušiti gradonačelnik i načelnik, a ne smije to biti proračun. Da se vratimo na sredinu. Taj proračun koji čelnik tijela preda predstavničkom tijelu. Predstavničko tijelo ima potpuno pravo amandmanima njega mijenjati upravo onako kako su se dogovorili sa svojim biračima, kako su obećali u svojim izbornim jedinicama po kvartovima i tako dalje, predložiti takav proračun. Ukoliko takav proračun izmijenjen po predstavničkom tijelu čelnik povuče, tada Vlada opet raspušta samo čelnika, a predstavničko tijelo ostaje isto. Dakle, predstavničko tijelo se raspušta samo ukoliko bez komentara, čisto radi politikanstva, ne izglasa proračun, tada se raspušta. A ostavljeno je predstavničkom tijelu u rukama da mijenja proračun, da ga gradi na školama, smanjuje na vrtićima, diže na cestama, diže na poslovnim zonama ili ne znam što već, prema interesu birača. Evo, zaista, ovdje ja ne vidim niti jedan instrument gdje je čelnik postao nedodirljiv, gdje smo pojačali njegove ovlasti u odnosu na stari zakon. Dapače, smanjeno su mu u tome da mora predati proračun, da ne može nepredavanje raspustiti predstavničko tijelo, da ne može više raspustiti mjesne odbore, što je do sad mogao. I ja, evo, zaista mislim da smo s ovim samo ih prisilili na bolju, jaču suradnju u cilju izrade kvalitetnijeg proračuna, a to je sve konačno u cilju ispunjavanja svih onih temeljnih zadaća zašto su općine, gradovi i županije uopće i osnovane. Hvala lijepo, mislim da je bilo potrebno da se ovako objasni. Pa da, mislim da je bilo, očito je šuma puno u komunikaciji, ministri mislim da nema dodatnih pitanja. Da. Kolegice i kolege, hvala lijepa. Ako još nešto treba, ministar je naravno uvijek dostupan. Evo, ako i ova objašnjenja vam trebaju u pisanom obliku, nešto, ako pišete nešto, ako nije dovoljno jasno ovo što sam rekao, vrlo rado ću vam to napisati, jer ja zaista stojim iza ovoga što govorim, nismo ničim ojačali gradonačelnike, načelnike, župane, dapače. Evo, hvala vam lijepo. Hvala lijepo, ministar.